po člacima ispala Marka. Traže. Evo ovdje nam je i Milan Mandić, jedan od organizatora, možemo tako reći, sa svojim burazom, Mladenom, to su čuveni Mandići. Evo ovogodišnja regata, koja je to po redu i koliko ove godine imamo čamaca, kakva je atmosfera? Šesta regata po redu, koliko se ja sjećam. Ima neki da kažem 40-ak čamaca, još neki plovila tipa ovih Dakija, Jednosija, Dvosjeda i tako dalje. Ima nekih, da kažem, i ovi motorni, polumotorni čamaca, kao što možete tamo snimiti Bobo Pioneta. Poslužilo vam se vrijeme kao što vidite i baš lijepa atmosfera. Malo smo razvukli, ovo negdje ne žurimo, mnogo se lijepo provodimo. Čeka nas sada žurka dole Mačkovcu na prelijepa plaže, tako da očekujemo dobar provod. Jesu li samo fočaci na ovoj regati ili ima i sa strane ljudi? Normalno da nisu, ima i sa strane, došli su ljudi sa Pala, istočnog Sarajeva, Sarajeva, Tuzle, imamo i tu i Crnogorce, Podgorice, Nikšić, oni su nam tako blizu i ispružena jedna ekipa. Također tu su prijatelji iz Višegrada, koji su ove, svake godine dolaze, tako da su i ove godine. Ima ovih naših fočaka, naravno, stalne ekipe. Žao mi je što jedna ekipa vrhunska nije mogla ove godine, već su ranije zaresali u Turskoj svoj odmor, ali sljedeće godine će sigurno se prijave. Želio bih da iskoristim ovu priliku i da pozovem sve sljedeće godine da bude više u većem broju i da masovimo ovo baš najljepši tok Drine, gornji tok Drine. Očekujemo vas, dođite nam u srcu. Kako je vama ostalima? Sjajno. Evo kao što vidite. Sjajno. Plovimo. Ako Bog da, bit će nas u većem broju do godine. Šta god je ovo? Tu idu. Šta god ne vječavam, do godine kištavali. Ako Bog da. Dobro, ima mjesta ovdje za ovo. Ima na poprečnu. Putem nam javamo, evo. Što treba proći? Mazalački buk. To je najzajebaniji, evo. Pa nije on zajeban, samo ga treba poštovati. Isto koji ove izmazovča ljude. Cijelo vrijeme je bio samo, niste vidjeli. Mazalački drž. Ima mene skipper, mali izmazovča. To mazače! Najljepša, pa šta, pa šta, pa šta. Ivani! Što?
ovo snimati. Ovo ti je popravljanje nakon žokine smaka. Nebo trijezili, bolje nastaviti. Bolje spriječiti nego liječiti. Tako je, nije. Novi skiper, poznajte novog skipera, Mandić Milas. Ali nabacu iza sebe. Upoznajte ovog mladog gospodina. Nije toliko dobar čovjek, ali ne. Snim ćemo ga za vlog. Evo to. Drugo ime mu je Tubor. Kamira, zašto? Ne mogu nam. A Bobu Gorki. Muči gorčina, ne znam kako moram. Mandu kiselina ovo. Već kiselina pa je uzela kiselina. Ba da, pa šta? Fočacima ispala Marka. Traže. Ima li gdje te Marke bogava? Da se ja pitam, ja bih protirao autobus ovuda. Nije to tako loše kao što izgleda. Ko se ruši! Dobar! Bravo! Aha, evo, pomirili se. Best life! Znaš kako? Ti si joj dao pojme u ruke. Best life! Je ovo grobovlasnika. Ajde, best life! Adin, dva, ajde, pojme. Ajde, naprijed. Slušali, cuko! Rijeska avantura je manifestacija koja je trodnevna manifestacija. Mi smo počeli u petak ekološkom akcijom u mjesnoj zajednici Miljevina, gdje smo čistili smeće na rijeci Bistrici i u okolini škole, osnovne škole, škole Sveti Sava. Juče drugog dana manifestacije smo na Tjentištu organizovali porodični kamp, gdje smo okupili veliki broj djece sa svojim porodicama, gdje smo uvješnavali im, da kažem, to neko ponašanje u prirodi, pravila ponašanja u prirodi, postavljanja šatora, a također pripadnici spasačke službe Wolf su nam pomogli i djecu su objašnjavali te neke tehnike spasavanja, opremu i sl. Danas se nalazimo na plaži Mačkovac, koja je najljepša plaža na Drini, gdje smo tu došli da se okupimo, da priključimo sve članice na jedno mjesto i nastavimo do akvaparka Ušće, što je cilj regate, nekih 3 km odavlje. Cilj manifestacije jeste promocija Drine, njenih naravno i raftinga i svih prirodnih ljepota opštine Foča. Ovim putem pozivam sve ljude koji dolaze u Foču, koji prolaze kroz Foču, da svrate na Drinu, da iskuse čari Drine, i naš cilj jeste da promovišemo Drinu, da pokažemo da je ona jednako dobra kao Tara što se tiče avanturističkog sporta.
stigli. Boga mi, svi na broju. I evo, stigli smo u Foču, živi i zdravi. Je li vam bilo dobro? Prije dobro. Eto, moramo ponoviti. Čak je i Davor preživio. Pozdrav. Ne mogu iščekati, ni da naruče, a kamoli da stigne naručba. Šta ovdje ima dobro? Samo da se najesti, možemo šaku podlaviti. Ej, ljudi. Kod mene drinski je splav. Čuvaj, zato kaška treba. U smrti. Da, što na... Hoćeš moći pojesti da je sve? Naravno da hoću. Jel nije? Šta? Jel drugi?